Lijep pozdrav svima. U današnjem videu pozabavit ćemo se jednom od metoda rješavanja kvadratne jednadžbe. Riječ je o metodi nadopunjavanja do potpunog kvadrata. Za primjer sam uzeo jednu jednostavnu kvadratnu jednadžbu, x na kvadrat plus 8x jednako 20. Sada ako malo pogledamo tu jednadžbu, možemo uočiti da ako dodamo 16, znači da imamo x na kvadrat plus 8x plus 16, to možemo svesti na x plus 4, pa sve skupa na kvadrat. I onda tako, znači na lijevu stranu dodamo 16, a budući da smo dodali na lijevu stranu, moramo i na desnu stranu isto dodati 16, da nam jednakost i dalje ima smisla. Pa tako onda na lijevoj strani imamo x plus 4, pa sve skupa na kvadrat, jednako 20 plus 16, što je 36. Znači x plus 4 na kvadrat, jednako 36. Kvadriramo jednu drugu stranu pa dobijemo x plus 4 jednako plus minus 6. I onda jednostavno četvorku prebacimo na drugu stranu pa dobijemo da je prvo rješenje 2, a drugo rješenje minus 10. Prije dok ovaj izraz jednadžbe nije se koristio, kvadratne jednadžbe rješavale su se grafički. Pa ću danas pokazati kako ovu metodu grafički riješiti. Znači, za x na kvadrat imam kvadrat kojemu je stranica duljine x. Znači, nama je trenutno nepoznata. Za 8x imamo pravokutnik kojemu je jedna stranica duljine x, a druga stranica duljine 8. Znači, skupa daju 8x. I za 20 imamo pravokutnik površine 20. Sad što ću napraviti, uzet ću ovaj 8x i podijeliti ga na dva dijela. Tako da dobijem dva pravokutnika koji su veličine 4x. Uzet ću prvi i dodati ću ga na x na kvadrat na jednu stranu. Uzet ću drugi, dodat ću ga ispod. I sad ako gledamo, fali nam jedan dio da imamo potpuni kvadrat. Taj dio je veličine 16, kao što smo u ranijem rješavanju imali. Pa uzimam kvadrat veličine 16 i dodajem ga ovdje. I sada imamo kvadrat veličine x plus 4 na kvadrat, kao što smo imali u ranijem rješavanju. Ovdje također moramo dodati 16, pa ovu dvadeseticu mijenjamo sa 36. 20 plus 16 je 36. I sada znamo da ova površina jednaka je ovoj površini. Budući da ovdje imamo x plus 4, to usporedimo sa stranicom na ovoj strani koja je veličine 6. Znači x plus 4 je 6. Prebacimo četvorku i dobijemo x jednako 2. I to je to. Znači na ovaj način grafički se rješavalo prije nego što je izumljen ovaj zapis jednadžbe. Ovu metodu nadopunjavanja do potpunog kvadrata možemo isto iskoristiti da izvedemo formulu, općenitu formulu za rješavanje kvadratne jednadžbe. Znači uzmemo općeniti oblik kvadratne jednadžbe ax na kvadrat plus bx plus c jednako 0. Šta ćemo onda napraviti? C ćemo prebaciti na drugu stranu, imat ćemo minus c, znači imat ćemo ax na kvadrat plus bx jednako minus c. Zatim ćemo sve podijeliti sa a, tako da nam ostane x na kvadrat plus b kroz ax jednako minus c kroz a. I to će biti, znači, jednako ovoj našoj jednadžbi. I onda radimo ovaj kvadrat, znači uzimamo x na kvadrat, dodajemo ovaj tu dio ovdje i ovdje, nadopunimo, isto nadopunu napravimo na drugoj strani i na taj način dobit ćemo općenitu formulu za kvadratnu jednadžbu. Možete to isprobati pa vidjeti da ćete rješavanjem, znači umjesto konkretne vrijednosti 8,20, koristeći a, b i c i radeći sve ovo što smo radili, dobit ćete općenitu formulu za kvadratnu jednadžbu. Hvala na gledanju.